da ti prodaje foru, jao, ja ću te učitati u cloud. Tamo ćeš biti vječno živ. Ne za sebe, ti ćeš biti mrtav, za nekog drugog ćeš ne, biti. Vjeruju li oni to stvarno? Gle, ja osobno mislim da ovi neki znanstvenici, na ovaj, ovi vrlo visoki znanstvenici, mm -hmm. ali još uvijek niski u ovom, mislim da oni to na neki čudan slijepački način vjeruju. Znači, ja ih gledam, oni cijelo vrijeme pričaju tu priču da se nijedne sekunde ne zapite u pitanje tko sam ja. Znači, hoćemo učitati u cloud, on želi skopirati moje neuronske mreže i staviti ih u cloud. Ali čekaj malo, kako nastaju te moje neuronske mreže, taj moj fantomski ja, mojih navika, obraza se želja? On nastaje tako što ja mislim o nematerialnom umu. I ako puno mislim o, kao kako vježbam gitaru, ili ako razmišljam o sviranju gitare, nastaje pomalo neuronska mreža koja je onda autonomna. I onda je ona sama može svirati gitaru. Ili autonomna mreža koja mi služi za hodanje. Kad smo bili klinici nismo znali hodati. Vježbali, vježbali, sad ta mreža radi za sebe. Ali čekaj, ta mreža nisam ja. Znači, ta jedna razina je nevjerojatno slijepa. To bi bilo uvijek fascinantno. Kako su najinteligentniji ljudi lišeni elementarne mudrosti? Onda mislim da postoje ovi baš plaćenici i recimo ovaj kog svihala u Yuval Harari. E, ta je ono plaćenik svjetskog foruma. Pazi njegove priče. On ti ovako kaže. Vidite, u ovom komadu mesa mi imamo, sad ću izmisliti, 10 na 15 raznih funkcija se dogodi. Ne postoji nikakav razlog da se to zbiva na ugljiku. Zašto se ne bi zbivalo na siliciju? To je stara priča Star Treka, recimo, zašto ne bića na ugljiku nego u siliciju. Jer to vam je isto. I u svim tim njihovim knjigama, oni sve što kažu je kao kvazi točno. Ali najbitnije je ono što ne kažu. Pa nisam ja zbir svojih funkcija u tijelu. Nisam ja zbir otkuca srca, pulsiranja žila i tako dalje. Nego sam ja netko ko to sve koristi kao alat da bi nešto doživljavao. Znači, možeš ti na siliciju to sve napraviti. Ali tamo nema onog ko doživljava. Drugim rječima, transhumanizam najviše je na Frankensteinovsku priču. Dakle, čovjek je stvorio čovjeka, ali otkud stiže duh? Kako će on oživjeti? A stvorio si meso i kosti. Danas je nekakav Bill Gates ili neki treći stvorio čovjeka od umjetnog mesa, kosti, spojio ga, ne može ga oživjeti. I što je sad zanimljivo? Zašto je zanimljivo kako se svijet stalno vrti u krug? Kao što smo sad na onoj situaciji od prije 6000. godina, ali elektronskoj, dok tada je bila digitalna Jako je zanimljivo pročitati izvorne, izvornu recimo priču o raju u knjiži, iz knjižnice Nak Hamadi. To su svice mm -hmm. koje su 45. iskopani. Kod nas je objavljeno sa svim aparatom znanstvenim cijela ta priča. Nevjerojatno je kad čitaš uh, priču iz raja prije nego što je redigirana u 1500 godina. Hipostaza Arhonata. Tamo piše, Arhonti stvorili Adama, tijelo. Stvorili su mu dušu, ali mu nisu mogli udahnuti duh. I trudili se, trudili, nisu mogli dok nije vječnost iz nekih svojih razloga, jer su i oni dio kozmičkog plana, udahnula na duh i onda on živi. I tako se dalje ide priča. Drugim riječima, ti vidiš da, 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 je zapravo to taj frankeštanovski moment, kako neživo učiniti živim, i zato bih rekao da izgradnja ovog sustava postoji neko ko nema vezu sa tom fraktalnom geometrijom svemira, sa tom stvaralačkim vrtlogom, nego mu treba netko tko ima, to smo mi. Da bi nas pretvorio u svoje stanice i ne trebamo biti prestrogi. Evo, mi se sastojimo od 200 milijardi stanica, te stanice su isto nekad davno mogli biti nekakva jednostanična bića. Ali nisu, ona su moje robovi. One u miru, nastaju, nestaju, briga mene za njih, a ja živim. Moja stanica noge ne može niš. Ona ne zna da igram nogomet, ja gledam film. Ali mi koristi da nogom dođem tamo.